Prvi put u Hrvatskoj održava se svjetsko ekipno prvenstvo u discgolfu. Čak 230 igrača iz 25 reprezentacija okupilo se u Varaždinu, a za organizaciju ovog natjecanja, koje se održava četvrti put, zaslužan je Svjetski Flying Disc Savez i Varaždinski discgolf klub Lagoda. Malo smo se pomučili sa organizacijom. Prije 3 godine smo stavili kandidaturu. Malo smo to obrazložili, rekli smo da imamo dobre uvjete u Varaždinu, puno njih je već bilo u Varaždinu, vidjeli su naše turnire, tako da su znali da je tu situacija sasvim dobra za disc golf i evo, dobili smo domaćinstvo. Natjecanje je trebalo biti održano prošle godine, no odgođeno je zbog epidemiološke situacije, što je organizatorima donijelo više vremena za pripremu. Ove godine imamo 25 država, imamo Australiju, Kanadu, Kolumbiju, SAD i 21 državu iz Europe, tako da imamo pokrivene 4 kontinenta, što je rekordan broj država na ovakvom prvenstvu do sad. Prošle godine puta je bilo 18 zadnje, tako da smo premašili za 7 taj rekord, što je isto jako dobro i jako lijepo za nas. Svi su oni koji su došli su jako zadovoljni, Varaždin im se sviđa, već su obišli grad i restorane i kafiće, tako da mislim da bude sve skupa, to je jako dobar uspjeh za nas da smo to napravili. Postoji svjetsko prvenstvo profesionalno, pojedinačno, gdje dolaze recimo 75% igrača su Amerikanci koji su klasa iznad i onda još možda 10 država i to je to. Znači nikad nije bilo 25 država ko što je ovdje na ovom prvenstvu. Ima nekih poznatih igrača iz Finske, Estonije i Njemačke. Ima i Amerikanaca par koji su dobri, ali nema onih baš najvećih zvijezda. Mečevi se igraju na terenima uz arenu Varaždin, gdje je natjecateljima omogućena sva potrebna infrastruktura. Reprezentacije su raspoređene u 4 skupine. Igraju u prvom krugu svaki sa svakim. Jedan meč igra 6 igrača po državi. Od tih 6 moraju biti barem 2 žene i 4 muška. I onda oni igraju kombinaciju nekakvih parova i pojedinačne igre. Hrvatska igra u grupi sa još 5 država, sa svima njima se bori. Ako je Hrvatska u top 4, onda ide u gornji dio ždrijeba, u 16 najboljih i onda se igra na isparanje dalje, na eliminaciju. A oni koji ne prođu taj gornji dio igraju za mjesta od 16. do 25. mjesta. Svoje su dojmove o natjecanju i boravku u Varaždinu s nama podijelili i sami natjecatelji. Srećom, drugi put smo došli u Varaždin. Bili smo ovdje prošle godine na europskom ekipnom prvenstvu u disc golfu. Volim ovaj grad, zaista je predivan. Lijepo smo primljeni od domaćina i čast nam je što smo ovdje. Naše očekivanja su prolazak u 16 najboljih timova, a onda ćemo vidjeti. Disc golf polako raste i u Španjolskoj. Prije 5 godina imali samo 2 terena, a sada ih je više od 25. I igrači su sve bolji svake godine. Ovo je prvi put da švicarska reprezentacija sudjeluje na svjetskom prvenstvu. Zaista sam uživao u sastavljanju tima za ovo natjecanje. Kontaktirao sam sve klubove u Švicarskoj kako bi nam se pridružili igrači. Sretan sam što smo ponovno u Hrvatskoj. Bio sam u Varaždinu u ožujku i zaista mi se sviđalo. Domaćini su učinili odličan posao u organizaciji ovog natjecanja. Došli smo s najjačim timom do sad. Ovo nam je 3. put i imamo zaista dobar tim. Nadam se da ćemo biti uspješni i možda osvojiti medalju, što bi bilo dobro ako ćemo igrati najbolje što možemo. Natjecanje se održava 4. put, a zasigurno je važno za daljnji razvoj disc golfa u Hrvatskoj. Sport je na svu sreću zadnje 2-3 godine počeo malo se širiti. Imamo sad neke centre, novi centar u Subočkim Toplicama i novi teren se tamo uređuje. U Rijeci ima grupa igrača, u Zagrebu, Novoj Gradišci, Varaždinu i još polako se pojavljaju neki novi. Mi smo u Varaždinu zadnjih godinu dana kad imamo stalni teren u Vorvodne ulice pored groblja, mali teren za početnike, za rekreativnu ligu. Smo dobili nekih 15-20 igrača koji su se uključili aktivno, koji dolaze na tu ligu redovito. I sad, čim imamo neku malo veću bazu, već automatski budemo sve to proširili. Varaždinski disc golf klub Lagoda ima 20 članova koji su vrlo aktivni i redovito organiziraju turnire, a sada se mogu pohvaliti organizacijom ovako velikog natjecanja. Ovo je prvi put da svjetsko prvenstvo zapravo u nekom južnom dijelu Europe, sve koje su sad bila su u Kanadi, Estoniji i Engleskoj. Znači, u klubu nas nema puno, ali radimo na razvoju i pozivamo sve koji su interesirani, pogotovo i mlade i djecu i odrasle i starije. Znači, sport je savršen i za one od 5-6 godina koje mogu baciti frisbee
i one od 17 godina koje se mogu prignuti da ga pokupe. Pozivamo se sve tako da nam se jave preko društvenih mreža, Disc Golf Klub Lagoda i da nam se pridruže. Igramo Disc Golf cijele godine. Imamo turnire u 12. mjesecu, u prvom i u drugom i u trećem. Makar bio snijeg, igramo i po snijegu. Imamo kroz godinu 10-15 turnira, većih ili manjih. Postoji Hrvatska liga koja se stoji od nekih 11-12 turnira po drugim lokacijama. Naš klub, osim što igramo Hrvatsku ligu i te turnire u Hrvatskoj, koje mi sami radimo, igramo turnire i po regiji. Pišem individualno, ponekad idemo i kao klubski, znači i u Austriju, i u Mađarsku, Sloveniju, Njemačku, Češku, Slovačku, ono, kod god nas put nanese, gdje god vidimo da neke turnire na kojima nam se sviđa ili nam odvara termin, mi odemo i igramo. Disc golf najpopularniji je u SAD-u, a od europskih država u Finskoj, koja broji preko 700 terena za igranje, upravo finska reprezentacija u Varaždinu brani naslov i favorit je za osvajanje zlata.